Hej bakeri, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko, sa mnom je Leona koja je ispala Duda. Ja sam Nina, a sa mnom je Liam. Danas ćemo vam pokazati jednu predivnu tortu. Tu smo u sobi zato što smo spremni za snimanje videa koji će biti u vezi drugog mjeseca s našim blizancima, kako je to prošlo, kako se sad snalazimo. A prije toga smo odlučili snimiti vam za ovaj recept koji tu imam, za tortu, ne znam koliko možete vidjeti, za predivnu tortu koju sam, ajmo reći, izmislio. Radi se o nekakvoj varijaciji na Schwarzwald tortu. I ja sam to nazvao Leonina i Liamova torta. Inače, ta torta približava nam se krštenje djece. Ako bude prilike, ja bih volio tu tortu napraviti za njih povodom krštenja. Pa eto, to je sad bilo i probno da vidimo kako to funkcionira. Malo će naravno biti drugačiji oblik i slično. Ali evo, sad povodom 2 mjeseca da isprobamo mi tu tortu opet. I znači, sad vi pogledajte kako sam ja napravio tu tortu, pa ćemo ju probati. Inače, svi sastojci su napisani dolje u opisu videa. Da bi to vidjeli, trebate ispred videa stisnuti na strelicu ili na prikaži više. Krećem sa bijelom kremom, za nju sam pripremio mlijeko i u lonac sam stavio brašno, gustin i šećer. To ću sve dobro zamiješati. I kad ste to zamiješali, postepeno dodajete mlijeko. Prvo dodajete malo mlijeka da zamiješate više kao u nekakvu pastu, da bi izbjegli grudice. I kad ste to zamiješali, onda opet postepeno dodajete ostatak mlijeka dok ne dodate sve. Kad ste dodali svo mlijeko, može ići na kuhanje. Možete kuhati na srednjoj vatri, ja čak znam i na jakoj, malo riskiram, ali cijelo vrijeme morate miješati obavezno i pred kraj smanjiti svakako vatru. Kad vidite da se počelo zgušnjavati, dobro miješati, treba se jednostavno zgusnuti. Kada prestanete miješati, pojave se mjehurići, kada je dovoljno zgusnuto, zgasiti vatru i onda trebate ili miješati cijelo vrijeme, kako se ne bi stvorila grudice opet, ili pokriti sa proizvodnom folijom koja treba dodirivati vrh kreme. Ja cijelo vrijeme miješam, znači povremeno promiješam. Sad idemo pripremiti kremu s višnjama. Za nju nam treba puding i šećer koje sam zamiješao opet u loncu i tome ćemo dodavati tekućinu. Ta tekućina nam dolazi iz kompota. Imam 2 teglice višnja, iscijedio sam tekućinu, višnje stavio sa strane i sad koristim tu tekućinu koju sam nadopunio, na primjer, dobijete 600 ml, nadopunite do 900 ml s vodom, tako da dobijete tekućinu od 900 ml. I sad tu tekućinu opet onako postepeno dodajem, dok ne dodam sve. Dodao sam svu tekućinu i sad to ide na kuhanje. Opet u stalno miješanje, zagrijavate dok se ne zgusne. Kad se zgusnulo, opet možete vidjeti kad stanete da će se pojavljivati mjehurići. Znači, stanete sa miješanjem, pojave se ovako mjehuri, gasite. I sad treba to ostaviti da se ohladi, opet uz miješanje najbolje. Evo, to su moje 2 kreme, bijela i crvena, jednu i drugu povremeno promiješam. Svakako, bijela se brže zgusne, pa nju možda treba malo češće miješati i sad idemo na biskvit. Imam tu jaja kojima dodajem šećer i to ću dobro zamiješati. Kad ste dobili bljeđu voluminozniju smjesu, dodajemo tome tekućinu, a to je mješavina mlijeka i ulja. Ja sam to sve pomiješao odjednom i znači stavljam to unutra i zamiješam. Nije vam čak potreban niti mikser. Kad ste to zamiješali, idemo pripremiti suhe sastojke, a to je brašno, kakao u prahu, prašak za pecijevo, soda bikarbona, može i mrvica soli. To sve zamiješate i sad dodajemo to u prethodnu smjesu. Dodajem u 2 navrata nakon svakog zamiješati tek toliko da se sjedini.
Kad ste sve zamiješali, smjesa je spremna za kalup, odnosno kalupe. E sad, ja imam puno kalupa, znači ova ćemo razdijeliti na 4 jednaka dijela. Možete vagati smjesu kao što ja radim, kako god želite. I sad, ili koristite 4 različita kalupa kao što ja imam, ali to stvarno rijetko ko ima, ili jednostavno prvo ispečete jedan, pa izvadite, pa pečete drugi, sad se tu malo morate zezat, ili možete sve odjednom ispeć pa rezat, ali to su malo pretanki biskviti za takav postupak. Vi naravno možete raditi sa nekim drugim biskvitom, povećati količinu biskvita kako želite. Peče se na 180 stupnjeva, kojih 12 minuta, čačkalica umetnuta u sredinu, izlazi suha. Vidite kako izgleda taj jedan biskvit, onako je tanak, po meni baš kako treba. Vi se tu naravno možete se igrati kako želite. Krema bijela mi se ohladila, pa ću ju promiksati, prvo da bi bila mekana i glatka. Kad ste ju promiksali, možete dodati masac koji treba biti obavezno na sobnoj temperaturi, znači mekan. Možete raditi, opet ako niste potpuno sigurni u maslac, da prvo njega izmiksate, da ono mekša, pa njemu postepeno dodavati ovu kremu, ili ovako kako sam ja. Ovaj moj postupak je malo je veća šansa da se pojave grudice, ako nije maslac baš onako dobro na sobnoj temperaturi. Evo, sve je izmiksano, dobio sam glatku lijepu smjesu, znači sjedinjeno sa maslacem. I sad možemo krenuti dalje na slaganje. Prvo ću uzeti prvi biskvit, stavite ga, možete ovako naopako okrenuti. I stavio sam i stranice kalupa koje će mi nekako malo pomoći da sve to fino zamiješam, odnosno složim. I sad uzmem crvenu kremu i meni je nekako najlakše da ja u nju ubacim višnje, ne da to ide posebno, nego ubacim višnju unutra i zamiješam. I onda je to sve jedna smjesa, tako mi je nekako najlakše. Imamo sad jako lijepu kremu s višnjama, kao što vidite to tako izgleda, nemojte ih nešto previše gnječit, neka to ostane sve otprilike u komadu. I sad to trebam staviti na biskvit. Ova krema ide u dva sloja, ali ne morate sve iskoristiti, ovdje ima malo i viška i možda i bijele i ove kreme, onako stavite jedan sloj od centimetar otprilike, to je meni bilo 5 ovako finih žlica, i sad na taj sloj koji sam zagladio ide ribana čokolada. Opet, ne morate vi to sad staviti ako vama ne paše, ali meni je to super dodatak. Može i kakao, ali najbolja je ribana čokolada. Na to sad opet ide biskvit. Na biskvit ćemo sad staviti bijelu kremu. Imamo srednji, lijepi, bijeli sloj. Znači, opet staviti pa jedan dio. Ja tu ne mjerim, nego onako stavim jedan dio, opet da to bude kojih centimetar. Kreme ima dosta, pa se tu može malo igrati. Znači, to zagladiti, najbolje što možete, i sad opet moramo staviti na to biskvit. Ako se ne varam, ovo je treći biskvit. Svi su tanki, tako da to nam tu dobro dođe. Na to opet stavljamo onaj prvi sloj sa višnjama, i na to opet biskvit. Opet sam stavio i kakao, naravno, na višnje, odnosno ribanu čokoladu. I na kraju zadnji, četvrti biskvit, ako sam dobro brojao. I sad na to ide krema. Ovdje bi trebalo prvo napraviti taj kao mrvičasti sloj. Znači, tu sad kada idete sa kremom, sve će se nekako raspadati. I biskvit, jer je mekano sve. I krema će ići posvuda, pa to bude malo neuredno. Zato morate s jednim malom količinom kreme zagladiti prvo onako tanko i onda to staviti u frižider da ohladite, da se to malo stisne i onda ćete premazivati opet. Meni se sviđa i ovako, ja bi ostavio ovako. Ali da bude urednije, znači kad ohladite, opet premazati i onda je najbolje, znači, da je ta torta tvrđa iz frižidera, onak koje je ohlađeno i stisnuto, a ova krema koju premazujete sad kasnije da bude što mekša, neka stoji vani. I zagladiti sve koliko želite i uživati.
Evo, vidjeli ste kako se torta radi, a sad da mi to probamo. Mislim, znamo mi kako je to torta stvarno predivna. Šta veliš? Obično. Leonina ili jem ova torta? Savršena. Njam! Vi ćete to papat kad malo porastite. Uglavnom, osvježavajuća, čokoladna, kremasta, fina. Moćna. Da, stvarno odličan spoj. Tako da preporučamo vam da isprobate ovu zanimljivu tortu. Ako napravite, naravno javite nam. Mi idemo dalje uživati, snimati video. Tako da, evo, pratite nas. Uskoro će biti taj video o drugom mjesecu s našim bebicama. Vidimo se sljedeći put i hvala vam što ste gledali. Bok! Bok! Thank you.